dobrodošli u našu veselu nedelju. Danas se družimo sa mališanima dječjeg vrtića Čika Jova Zmaj i zajedno krećemo u jednu veselu avanturu. Pitam te, pitam, šta je... Medicinske sestre rade isto kao u bolnici, samo malo drugačiji posao. Pomaže onoj doktorici i liječi. Paceta u školi. Ona pregleda ljude. Pregleda ljude. Pa pomaže ljudima. Medicinska sestra, ona liječi ljude. Pomaže ljudima. Liječi. Liječi. Pomaže doktorima. Medicinske sestre, kada se neko rodi. Ona pomaže doktorima. Liječi životinje i ljude. Liječi ljude. Ona pomaže ljudima da ozdravi.